29. poglavlje. Novo čudo. Bez obzira na to što je Tihomir doživio i što smo odmah dobili znak, prvih dana poslije sahrane često sam se pitao zašto? Zašto je Krešimir morao umrijeti? Jesam li ja nešto pogriješio? Sljedećih nekoliko dana stigao mi je odgovor od ozgor. Ja sam mu otac. Ja ću se bolje brinuti za njega. U subotu, 13. prosinca 2014. 3 tjedna nakon sahrane, idemo u Šurkovac, ponovno na misu Fra Ive. Supruga Marina i ja dolazimo iz Zagreba, a Tihomir Teskera s dvije sestrične dolazi iz Slavonskog Broda. Oni su tada prvi put na misi u Šurkovcu kod Fra Ive. Za vrijeme čitanja evanđelja, ja se u sebi obraćam Bogu. Bože, oče moj, molim te u Isusovo ime, u ime našeg spasitelja, da ponovno doživim ono što sam doživio prije 10 mjeseci. A dan prije, u petak, točno u 15 sati, u vrijeme Isusove smrti, Tihomir je molio na grobu svoga brata Krešimira krunicu Božjega milosrđa. U to se vrijeme primaju velike milosti. Nisam završio, nisam izrekao želju Bogu. Supruga, koja je bila iza mene na 2 koraka, zove me. Tiho nije dobro. Gledam u Tihomira, on blijed kao krpa. Supruga Marina ga pridržava da ne padne. Priskače jedna starija žena da nam pomogne, stavlja malo vode na svoj dlan i Tihomira blago po vratu i po licu tapše s mokrim dlanom. Ona trenutak, sekundu dvije, počinje otvarati oči kao da dolazi k sebi i onda počinje tonuti. Nestaje. Gasi se. Prolazi mi kroz glavu, hoće li mojoj supruzi i drugi brat umrijeti u 3 tjedna? Kako Tihomir više ne vlada svojim nogama, ja ga instinktivno hvatam objema rukama s leđa ispod pazuha. Marina ga hvata za noge i nosimo ga izvan crkve. Nije prošla ni minuta od kad smo ga iznijeli van, on dolazi k sebi. On stavlja svoju ruku na pola metra ispred svoga lica i kaže Marini: Isus me gleda. Nakon minutu dvije, Tihomir samostalno ustaje te otluša misu u stojećem položaju, još sljedeća 2 sata te polaganje ruku. Mi smo se vratili u Zagreb, a oni sa sestrištama otišao u Slavonski Brod. Sutradan, poslije mise, ne mogu više izdržati. Zovem ga iz auta i pitam: Tiho, daj mi ispričaj što se jučer dogodilo. On mi kaže: bila je propovjed o 10 gubavaca. Isus ih ozdravlja, jedan se vraća zahvaliti, 9 se ne vraća. Dobro, to znam i ja, ali što je ono bilo? Pitam ga dalje. Imao sam zatvorene oči i sve to slušao. U jednom trenutku pojavljuje se svjetlost, iskričava svjetlost. Mislio sam da je to nešto oko mene, otvorim nakratko oči. Nije ništa i ponovno ih zatvorim. Svjetlost je postajala sve jača i jača i kroz to svjetlo izlazi Isus. S pola metra udaljenosti gleda me u oči. Pitam ga: jesi li ga vidio cijelog ili samo lice? Jer ja sam ga vidio gotovo cijelog osim lica. A sada je kao nastavak onoga što ja nisam vidio kod druge osobe. Kako je Isus izgledao, ponovno ću ja, jer nisam vidio Isusovo lice 10 mjeseci prije u Šurkovcu, kada sam vidio kako kao dječačić sjedim do njegovih nogu, zatim kako me Isus drži kao bebu posve zamotanu u jutu i govori: ne dam te od sebe. Te ovalni juteni ovratnik s jednostrukim preklopom na kojem je poneki konac malo duži, a poneki malo kraći. Lice nisam vidio. Tihomir mi govori: isto kao na slici Božjega milosrđa. Čega? Pitam ja. Kao na slici Božjega milosrđa, ponavlja mi Tihomir. Što ti je to? Pitam ga. To je ona s 2 zrake iz Isusova srca, jedna bijela,
jedna crvena. Isto tako lice. Juče sam molio krunicu Božjega milosrđa u 15 sati na Krešinu grobu, objašnjava mi Tihomir. Tada postavljam najbitnije pitanje koje me 10 mjeseci pozitivno mučilo. Kakav je to osjećaj? Osjećaj je takav da više nikada ne bih ustao, odgovara mi Tihomir. Konačno, i ja dobivam još jednu potvrdu kada sam 9 mjeseci prije osjetio najbolje što mi se u životu dogodilo puta milijun, takvu radost donosi Isus. Sada Tihomir kaže za to. Osjećaj je takav da nikada više ne bih ustao. 38. poglavlje. Hoćeš li biti jedan konac u mojoj haljini? Bilo je oko 6 sati ujutro. Nedjelja, 1. ožujka 2015. Ustao sam da zahvalim Gospodinu, a poslije se spremam na misu u crkvu. Klečim u hodniku ispred Isusove slike i zahvaljujem mu za ono što sam doživio 15. veljače 2014. u Šurkovcu. Tek sam započeo molitvu. Odjednom mi prolazi pred lice onaj treći živi prizor koji sam vidio u Šurkovcu. Isusov ovalni ovratnik, četvrtina ovalnog ovratnika, jednostruki preklop. Vidim kako je koncem sve prošiveno gore-dolje. I vidim kako je neki konac u ovratniku malo duži, a neki malo kraći. Čujem pitanje. Hoćeš li biti jedan konac u mojoj haljini? Osjećam Isusovu prisutnost, ali ga ne vidim kao u Šurkovcu. Ne vidim ni jedan njegov djelić. Samo osjećam prisutnost. U prvi djelić sekunde ne shvaćam i kao da pitam, kakva je svrha da budem jedan konac? Misao nisam ni završio do kraja. Postaje mi jasno što znači njegovo pitanje. Odgovaram, hoću, Gospodine, bit ću jedan konac u tvojoj haljini. Čim sam to izgovorio mislima, osjećam da je Isus otišao. Ponovno mi teku suze radosnice i dolazi mi u glavu. Ja toga nisam dostojan. Ponovno se obraćam Gospodinu u svojoj nesigurnosti. Gospodine, poznajem sposobnije ljude od sebe koji bi bolje ispunili tvoj plan. Gospodine, znam puno boljih vjernika koji su to zaslužili više od mene. Govorim u svojoj nedostojnosti. Gospodine, ima puno manjih grešnika od mene, ne prekidam. Što ako ti ne budem na čast i slavu, već na sramotu? Što ako izgubiš sa mnom i ja ne ispunim ono što očekuješ? Što ako te osramotim, jer ja sam grešnik? Sve ja to govorim Isusu u mislima. Postaje mi jasno da je u haljini mnogo konaca, da nisam jedini. I tako prolazi tjedan dana u mom nečkanju. Subota je 7. ožujka 2015. Također u rano jutro. Ponovno osjećam Isusovu prisutnost i ponovno isto pitanje. Hoćeš li biti jedan konac u mojoj haljini? Jasno mi je da Isus zna za moju kolebljivost, strah, nedostojnost i ponovno me pita isto, da se nisam predomislio. Ponovno mi sve isto prolazi kroz glavu. I sposobniji ljudi, i pametniji, i bolji vjernici, i manji grešnici. Ali osjećam da je Isus i dalje tu i čeka odgovor. Ako je da, onda je da, i ako je ne, onda je ne. Po drugi put odgovaram. Gospodine, ti znaš da ja nisam dostojan, ali da, hoću biti jedan konac u tvojoj haljini. Ja ću ga držati iz sve snage da ne pukne. Ti poznaješ moje srce. Istog sam časa osjetio da je otišao. Ja ni danas, 18. srpnja 2015. kada ovo pišem, nisam siguran koja je zadaća mog konca, moje niti. Tog dana, 7. ožujka 2015. započeo sam pisati ove retke. Ne znam što će ispasti od toga. Vjerujem
da Isus ima neki plan. 7. ožujka 2015. kao da mi je netko dao dozvolu, sada možeš pisati. I odjednom je sve postalo jednostavno. Osjetio sam kao da mi netko olakšava pisanje i da je moja zadaća jako mala, samo natipkati slova. Osim toga, osjetio sam da radije napišem 10% manje od onoga što je bilo, nego da dodam i jedno slovo onoga što nije bilo. Ja sam samo Kristov svjedok. Gospodine, imaš li ti svoju lijepu haljinu? Ova od jute ti nije čemu. Gruba je i sigurno te žulja. Učinit ću sve što je u dosegu mog razuma, da ova haljina od jute postane haljina od mekana konca i da te ne žulja više. Postajem svjestan. Osamdeseto poglavlje. Knjiga neka se objavi nedjelju nakon Marijina rođendana. Bio je drugi dan Božića, svetkovina svetog Stjepana, đakona, prvomučenika. Tog 26. prosinca 2017. uzeo sam knjigu naslovljenu Ne dam te od sebe, koja je tada bila odštampana. Jedva sam dočekao da bude gotova. Mislio sam da će nestati patnje kada knjiga bude otisnuta. Tada nisam shvaćao da još nije došlo pravo vrijeme. Toga dana rekao sam supruzi, idem do Smiljana Pilipovića odjeti mu knjigu. Vraćam se za 10 minuta, pa idemo kćerkici u bolnicu. Tada mi je srednja kći Ana rekla, tata, rekao je da se knjiga objavi nedjelju nakon Marijina rođendana i da knjiga nije gotova. Marina je priupita, Ana, a tko je to rekao? Iznad televizora u dnevnom boravku imamo stelažu i na stelaži Isusov kip. Ana podiže ruku i pokaza na Isusa. Marina je ponovno upita, kada ti je to rekao? Onoga dana kad smo se vraćali s godišnjice Jujine smrti iz Slavonskog Broda, kaže Ana. Poslala sam ti poruku na mobitel. Supruga pogleda u mobitel i doista poruka poslana 10. prosinca i piše, mama, rekao je da se knjiga objavi u nedjelju nakon Marijina rođendana. Ana, kako to da knjiga nije gotova? Svi koji su je testno pročitali, a bilo je više od 80 ljudi, i nitko nije rekao da nije gotova, da nije jedna cjelina. A što ti piše na zadnjoj stranici? Pita mi kći. Piše da sam otac troje djece. Ali Marije nema u knjizi, zaključuje Ana. Kako ti znaš da u knjizi nema Marije kad je nisi pročitala? Nisam, ali znam. Pa dobro, mislio sam napisati drugu knjigu, ali ova jest gotova. Osim toga, Marijin rođendan je prošao, nema ni 2 mjeseca kako je prošao. Ali ne taj rođendan, kći ima spreman odgovor. Pa je li ovaj rođendan, kada se stvarno trebala roditi, sredinom siječnja? Pitam ponovo. Ne taj rođendan, ponovno će ona. Pa nego koji rođendan, pitam ju. Ona ti ima samo jedan rođendan, tata. Onda kada se stvarno rodila. Ali Ana, to je tek za godinu dana. Da, za godinu dana. S potpunom sigurnošću zaključuje naša srednja kći Ana.